bolje rečeno radni dio koji će se poslije moći vidjeti u svečanom programu. Petar i Alojz Zračević iz Beketinaca, oranje sa konjima, dakle oni u svojim kolima imaju klubove. Za njima nam stižu Karlo Krivitović i Marko Maroševac iz Županje. Oni prikazuju kako se to nekada vozilo sjeno. Za njima su Branko Margoš iz Razbojišta i Ivan Vujanović iz Sanke Đakovačke. Oni voze drvene klade. Za njima nam stižu jahtači Miroslav Đapić iz Širokog polja, Adam Klajić iz Širokog polja, Lorena Klajić iz Širokog polja, Robert iz Đakova, Josip Varga iz Razbojišta, Ivan Varga iz Razbojišta, Stjepan Kovač iz Starih Perkovaca, Stjepan Kucjević iz Starih Perkovaca, Zvonimir Grujić iz Crnjanskih Uda i Ivan Stanišić iz Opinsavaca. Stiže nam iz Svadovske zaprege Andrija Obrovac iz Selaca Đakovačkih. Za njima stiže i Svadovska zaprega Tomislava Ivića iz Ložana. Evo nam iz Svadovske zaprege Antona Vasla iz Sapnice Đakovačke. Molim da vi posjetite i slobodno vi zaplješćite, pozdravite sve ove sudionike 510, proslava 510. godine od Bjele Đakova. Stiže nam i Svadovska zaprega Nikice Matkovića iz Popovca. Nakon Svadovskih zaprega stiže nam jahtači od Bjele Đakova. Goran Krizak, Katarina Čorić, Mara Kretonić i Josip Kokalović. Pozdravite jahtače Bjele Đakova. Stižu nam i vozači Bjele Đakovo, u jednopregu je Tomislav Drnjančević. S dvopregom nam stižu Josip Zirn i suvozač Stjepan Marjanović. Nakon dvoprega stiže nam i četveropreg Bjele Đakovo, Tomislav Oprovac sa suvozačima Zdravkom Davljakom i Draženom Šarčevićem u pratnji velečasnog Mate Mičana i Tomislava Đanića. U svečanoj povorci ovog svečanog mimohoda proslave 510. godine Bjele Đakovo pozdravite, molim vas, i reprezentaciju koja će nam se predstaviti. Stižu nam Antun Žigić i Dragan Žigić iz državne Bjele Đakovo. Adam i Antun Gorić iz zaprežnog kluba Slavonaca, također sudionici, odnosno članovi reprezentacije. Stižu nam i David Sušac iz zaprežnog kluba Slavonac i Josip Anđan iz konjičkog kluba Slavonac, a za njima i Dario i Ivan Dorušak iz konjičkog kluba Slavonac. Oprostite, Ivana Dorušak. Molim vas, pozdravite predstavnike državne Bjele Lipik Franjo Viznar u jednopregu iz susjedne prijateljske državne Bjele Lipica. Stiže nam Mitja Mahorčić sa suvozačem Klemen Braniselj u dvopregu. Iz državne Bjele Topolčanki vozač Jozef Mašir i suvozač Jaraj Katarinec, Ištvan i suvozači Patka Mikalj i Ada Varga. Iza njih su i jahtači Bjele Niko Tamaš i Daniel Radecki. Gosti su nam Filipicanska Barota Raskoš, Zvijezdan Klarić i Dejan Orešić. I na samome kraju gosti altari Vrano Ivković i Joško Maslić. Poštovani posjetitelji, bili su dakle posadionici proslave 510. godine Bjele Đakova. Proslava se sama nastavlja na državnoj Bjele Đakovo i pastukarni. Svi vi, ako želite pogledati uistinu zanimljiv program, evo, krenite put državne Bjele. Nakon što je svečana mimohod, svečana povorka prošla i ovdje đakovačkim korzom, uputit će se ulicom Matije Bupca ka samoj državnoj Bjele.